Kovacsi, Platon, Dúgás, Vizsgálya, Vín, Apudén, Zembe, Reszirányi, Kút, Velőszek, Prigruzsi, Uartil. Sama činjenica da se ta zbirka pravnih normi primjenjivala od svoga donošenja u 13. stoljeću sve do pada Dubrovačke republike, dokaz je njegove kolosalnosti kao pravnog okvira tog vremena. Pa da ih uz nužne prilagodbe preslikamo na današnje vrijeme, ne bismo se izgubili. Dozvolite da stoga iskažem notu ponosa što u ovome sudjelujemo i da vas srdačno pozdravim u ime Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti.